Stiže nam ljeto i ja sam se prije par dana gledao ogledalo i nije mi se baš vidjelo to što sam vidio. Tu ima malo viška, tu nešto nedostaje i u biti u nastojanju da popravim tu svoju sliku kako se vidim, ja sam pomislio odmah na tjelovježbu, znači na neku fizičku aktivnost, bilo to nekakvo trčanje, dizanje utega u teretani ili možda odem na plivanje, nije važno. Na to sam pomislio. Sad svako od nas kad se ili bavi tom aktivnošću ili pomišlja da se bavi aktivnošću, ne razmišlja o tome kako će ti naši mišići narasti, što će se dogoditi u njima da se oni razviju. Ali postoji jedna situacija u kojoj svatko od nas razmišlja o tome. To je dan do dva nakon tog intenzivnog treninga kad smo napatili naše mišiće do kraja i kada se javlja upala mišića, znate ono kad ne možete dići čašu vode zato što je prevelik napor, onda se pitamo što se dogodilo. Ja ću vam pokušati objasniti. U našem tijelu imate preko 600 imenovanih mišića, a ovi bicepsi, tricepsi, ti deltoidi koje pokušamo razviti su građeni od poprečno prugastog mišićnog tkiva koje je pod upravljanjem koje možemo upravljati našom voljom. I oni u biti imaju sposobnost rasta. Oni su građeni od snopova mišićnih vlakana koji su obavijeni ovojnicom i reći ćemo da je ovo jedno takvo mišićno vlakno, znači koje čini poprečno prugasti mišić. Na njegovom završetku imate ogranke živčanog vlakna koje vam služe za to da kroz mozak možete poslati impulse u njih. I sad što se događa kad vježbamo? Dok vježbamo rade se ti pokreti, mišićno vlakno se napreže i u jednom trenutku dolazi do prenaprezanja i nastaje mikrooštećenje na mišićnom vlaknu. I kada se dogodi to oštećenje na mišićnom vlaknu, u našem tijelu pale se alarmi za uzbunu. Pokreće se znači svi mehanizmi obrane da se to oštećenje popravi. I prvo što se događa, povećava se dotok krvi na to područje i sad tom krvlju stižu makrofagi. To su vam stanice čistači koje očiste to područje i kada očiste područje oni ga pripremaju za daljnju konstrukciju, ali ima još jedan učinak. Oni povećavaju koncentraciju dušikovog oksida, a to za rezultat ima još daljnje povećanje širenja krvnih žila oko tog područja i povećanje dotoka krvi na to područje i to vam onda stiže materijal za ponovnu izgradnju. I kad se taj proces završi, događa se ovo. Znači u jednom trenutku mišićno vlakno se oporavlja, ali stvar je u tome da ono nije jednako jako kao što je bilo prije. Ono postaje jače, ono raste kako bi bilo spremno znači, za nekakve sljedeće napore. Taj proces koji se odvija u našem tijelu je zaista bolan, ali on je samo jedna od čarolija kojim se naše tijelo služi kako bi nas pripremilo za nove izazove koje ćemo staviti pred njega.